13 mjeseci nakon postavljene dijagnoze i 10 minuta nakon kontrole u bolnici na kojoj je od liječnika čula loše vijesti, hrabro je stala pred naše kamere. Pa je progresija, da. Je. Ipak je to od 3. mjeseca naraslo za nekih 9 mm. Prvi put 7 i sad 2. To je 9 mm. I lipni čvor, ukupno 5. Nena ima mikrocelularni karcinom pluća, najagresivniji i najbrže rastući od svih karcinoma pluća. Tu su i metastaze. Njezine prve snimke CT-a, one na temelju kojih bi se trebala pratiti progresija bolesti i određivati daljnje liječenje, Neni nisu dostupne od hakerskog napada na KBC Zagreb. Od tada joj obećavaju da će biti vraćene. Jeste dobili nalaze koji su nestali? Ne. Pa to više niko i ne spominje, Maja. To je bilo, prošlo, provuklo se tako kako je i više o tom niko ni ne priča. 4 mjeseca ranije, krajem lipnja, o tome su pričali svi. Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobar dan. Najveća bolnica u Hrvatskoj našla se na udaru kibernetičkog napada. Od najranijih jutarnjih sati računalni sustav KBC-a Rebro je pod opsadom, a bolnica funkcionira uz poteškoće i zastoje. 100 istražitelja odjela za kibernetičku sigurnost ravnateljstva policije i pripadnika SOA-e angažirano je na slučaju koji je ocijenjen najvišim stupnjem ugroze. Sutradan zamjenik ravnatelja KBC-a Zagreb Milivoj Novak pred novinare staje s ovom izjavom. Nemamo indicija da postoji curenje podataka. I dok se u javnosti špekulira tko stoji iza napada, ruska hakerska skupina Logbit sama se pohvalila da su najveću hrvatsku bolnicu napali upravo oni. Dvojica ministara o motivima napada govore ovako. Što bi kriminalci tražili? Novac? Ja ne znam da se traži otkupnina. Šef vlade, premijer Andrej Plenković i glavni čovjek SOA-e Danijel Markić na dan svog odlaska s te funkcije u porukama ujedinjeni umiruju javnost. Funkcionira normalno, dakle sve baze podataka su u ovom trenutku dostupne liječnicima i medicinskom osoblju bolnice. Imao sam veliku zadovoljstvo jutros zvat ministra zdravstva i ravnatelja bolnice KBC Rebra sa novostima. Uspjeli smo vratiti svu datoteku, što zahvaljujem svojim stručnjacima, to je nevjerojatan pothvat. Nevjerojatnom bi se jedino mogla nazvati lakoća kojom su ove tvrdnje izrečene, jer dijelu onkoloških pacijenata javnost uskoro saznaje nestali su planovi liječenja. Uređaji na kojima su zračeni jedno vrijeme nisu radili, a prijeko potrebne terapije prolongirane su tjednima. Ivana Kekin kao predsjednica saborskog odbora za zdravstvo tada je inzistirala na odgovorima i odgovornosti nadležnih. Pacijentima se lagalo u lice, kaže. Pa kako se drugčije kaže ako ljudi ne idu na zračenje, oni tvrde da je sve u redu? Pa to je vrlo otvoreno zavaravanje i manipulacija javnosti. Da će postati dio ove priče, Neni nije bilo ni na kraj pameti. Kada se dogodio hakerski napad, na Rebru se liječila više od 8 mjeseci. Dok je zamjenik ravnatelja najveće KBC-a u državi davao ovu izjavu. Nemamo indicija da postoji curenje podataka. Nena je obavljala svoje kontrolno CT snimanje, 3. po redu. Ono koje bi usporedbi s prva dva trebalo pokazati u kojem je stanju njezina bolest. Je li se karcinom nakon 6 ciklusa kemoterapije smanjio ili proširio. Umjesto toga stiže vijest koja ju je ostavila u šoku. Nestao mi je nalaz iz 10. mjeseca, to je prvi CT koji ja radim na Rebru. Rebro ne izdaje CD. I nestao mi nalaz iz 3. mjeseca, što sam radila 27. ili 28. 3. isto tako, je nestao u hakerskom napadu. Što su vam liječnici rekli? Pa doktor mi je rekao da ćemo malo sačekati da vidimo da li će se ti nalazi vratiti, pa da on može da komparaciju napravi, da usporedi, pa ćemo vidjeti da li treba još nešto ili ne. No međutim, to se naravno nije dogodilo. Niti se, kaže Nena, promijenilo do dana njezine kontrole, odnosno prije 2 tjedna. Njezinog referentnog CT-a nema. QR kod čijim bi se skeniranjem trebalo doći do snimki, kaže, ne vodi nikamo. Nema ništa. Postoje tek pisani nalazi koji bez slikovne usporedbe ne znače mnogo. Koliko su sa snimkama na Rebru zapravo bili nemarni, kaže Nena, potvrđuje i ova činjenica koja je, da se radila, mogla puno toga prevenirati. Ni za jedan CT pregled nisam dobila taj CD koji mi sve ustanove daju. Ne znam zašto Rebro ne daje CD. Jer to treba.
Nestali su planovi zračenja, CT snimke onkoloških bolesnika, a slučaj na koji su nam ukazali iz koalicije udruga u zdravstvu je bez premca. Imali smo jedno javljanje pacijenta koji je potpuno nestao iz evidencije KBC-a Zagreb. Dakle, kao da se nikad tamo nije liječio, svi njegovi podaci su nestali. Da, dobro ste čuli. Pacijentu za kojeg je postojala sumnja da boluje od raka, u potpunosti su, kaže Belina, na Rebru nestali nalazi, pretrage, snimke, sve. Kako je to moguće? Je li bolnica imala backup podataka? Je li nakon hakerskog napada izvršena provjera sustava u kojima se pohranjuju radiološke slike ili videozapisi koji se koriste u praćenju i liječenju onkoloških, vaskularnih, neuroloških i drugih bolesnika? Jesu li nalazi napravljeni prije napada i dalje dostupni za sve pacijente? Što se konkretno poduzelo? Upitom smo se obratili bolnici, tražili sugovornika koji bi nam u kameru odgovorio na pitanja koja javnost ima pravo znati. Pred kamere nitko nije stao. Obratili su nam se dopisom u kojem se drže prvotne priče. Ništa od slikovnog materijala i videozapisa nije izgubljeno i svaki pacijent koji zatraži može dobiti svoje slikovne materijale u digitalnom obliku. Nije došlo do gubitka niti oštećenja, ali je iz sigurnosnih razloga bilo potrebno skenirati i provjeriti više od 400 milijuna datoteka, otprilike 60 terabajta, zbog čega se dio slikovnog materijala još uvijek učitava u sustav, te očekujemo završetak procesa do kraja godine. Trenutno su u sustavu dostupne radiološke snimke učinjene do kraja 2023. godine, te sve nakon srpnja 2024. godine. Usprkos konkretnim slučajevima, iz bolnice i dalje poriču da išta nedostaje. Iz nadležnog ministarstva pak lopticu vraćaju na samu bolnicu. Poštovana, nastavno na vaš upit zatražili smo očitovanje KBC-a Zagreb, te ćemo po primitku iz toga imati više saznanja o navodima koje spominjete u upitu. U međuvremenu za sve detalje molimo da se obratite KBC u Zagreb. S poštovanjem, Ministarstvo zdravstva. To je tako tipična priča iz hrvatskog zdravstva, u smislu da vidimo kako oni koji vode ovo zdravstvo su skloni gurati stvari pod tepih, ne hvatati se u koštac sa problemima i ono što je najgore, ne preuzimati odgovornost za ono što se dogodi. Nenina i bolesti nekoliko pacijenata za čije konkretne priče znamo nisu čekale da se nalazi i podaci vrate. Njima je vrijeme nepovratno otišlo i bilo kakav umirujući odgovor koji smo dobili od nadležnih ne znači mnogo. I 4 mjeseca nakon, po pitanju odgovornosti, dogodilo se nije ništa, niti jedna ostavka, isprika ili barem konkretno objašnjenje. Mi na kraju ne znamo koji je rasplet priče, koji je opseg štete nastao sa samim tim činom hakerskog napada i kako stojimo danas. To je ono što nije iskomunicirano. Ovo su životi u pitanju, naravno su životi u pitanju. Ajde, kod mene je relativno dobro, relativno. Ali ima ljudi kojima je bolest napredovala, šta bi bilo da je meni bolest napredovala kao što znam mikrocelularni napredovati. Ali, ništa, niko ne pita za to. Bilo, prošlo, idemo dalje. Narod će zaboraviti. Doći će neke druge vijesti, aktualnosti, problemi. Neki od onih koji ne mogu do svojih podataka i nalaza možda će u međuvremenu i umrijeti. Ko zna? Mantra sve pod kontrolom onih na pozicijama ponovit će se toliko puta da će mnogi u nju i povjerovati. I do sada su. Kad smo imali slučaj Matijanić, kad smo imali slučaj Line Budak, dakle to su slučajevi gdje je se isto izašlo nakon toga i reklo da je sve bilo u redu. Kako je moguće reći da je sve bilo u redu ako je netko 10 puta zvao hitnu i svejedno umro u svojoj kući ili ako netko 8 mjeseci nije znao da ima nalaz na kojem piše da ima karcinom. Iste stvari s ovim. Dakle, to zataškavanje zapravo problema u sustavu koji nisu mali i ne radi se o pogrešci jedne osobe, nego su sistemski, to je problem funkcioniranja sustava, to nas vodi u samo dublje probleme i, ponavljam, izrazito ruši povjerenje građana u taj zdravstveni sustav. Koji je jednu od svojih, patronažnu sestru Nenu, koja unatoč metastatskom karcinomu pluća još uvijek radi i brine o 16 starih i nemoćnih pacijenata s područja Banovine, iznevjerio u potpunosti. Razočarao. Neće nikome. Neće nikome. Sigurno zato neće niko odgovarati. Njezina bolest je u progresiji. Do svojih nalaza ne može. Prošli je tjedan započela drugu liniju liječenja kemoterapijama i pametnim lijekom. Svjesna sam da će me doći glave, ali ne mogu ja ništa promijeniti. Bolest ide onako kako ide. Vidjet ćemo šta će biti.
a mi se ne možemo ne pitati može li uz ovakve slučajeve hrvatsko zdravstvo ikada ozdraviti.